Dragi gledatelji, lijep pozdrav! Za vas smo i ovog tjedna pripremili niz zdravstvenih tema i priča. Dobrodošli u emisiju Ključ zdravlja. Ostanite s nama i u ovoj tjednoj emisiji pogledajte. Održan okrugli stol naziva COVID-19 i mentalno zdravlje onkoloških bolesnika. Digitalna stomatologija, standard moderne medicine. Nova vozila stigla u Zavod za hitnu medicinu Sisačko-Moslavačke županije. Održan je okrugli stol COVID-19 i mentalno zdravlje onkoloških bolesnika u organizaciji udruge Europa Dona. Tijekom 2 godine pandemije, onkološki bolesnici su skupina naših sugrađana koja je bila najugroženija od oboljevanja od teških posljedica bolesti COVID-19. Istovremeno, njihova kvaliteta života bez obzira na primarnu bolest bila je znatno lošija nego početkom pandemije. Kako im je bilo, što sada nakon pandemije, odgovore na to dali su stručnjaci na okruglom stolu. Život onkoloških bolesnika u protekle 2 godine nije bio nimalo jednostavan. Kako im je bilo, no ne samo njima, nego i liječnicima, javnosti su otkrili stručnjaci, okupljeni na okruglom stolu naziva COVID-19 i mentalno zdravlje onkoloških bolesnika. Od početka, u biti od kada je proglašen početak pandemije, mi smo se svi našli, možemo reći, između Scile i Haribde. Nismo znali niti mi, niti pacijenti kako bi. Obzirom da sam ja i pacijent i zdravstveni djelatnik, svi smo u biti tražili nekakve nove spoznaje, nova znanja koja su se tijekom vremena razvijala. Naravno da su onkološki pacijenti najviše ugroženi jer njihov imunološki sustav najslabiji, pogotovo pacijenata koji su u tijeku liječenja bili zahvaćeni pandemijom. Jednako tako može se shvatiti njihov strah, a i naš strah, da li nastaviti sa terapijom, da li nekakvu nastaviti istim tijekom, da li napraviti nekakvu pauzu, kako će to djelovati zapravo na njihovo izlječenje, kako će to djelovati na krajnji ishod bolesti. Sve su to bila pitanja na koje mi u početku nismo znali odgovor. Na neka pitanja ni sad ne znamo odgovor. Sada kada je u fazi sve to nekakvog mira, pandemija, kako znamo, nije kraj proglašen još uvijek, što će se događati na jesen, to ćemo tek vidjeti. U prvo vrijeme, kada nije bilo cjepiva, mnogi od njih nisu bili u mogućnosti družiti se sa svojim obiteljima, bliskim osobama te odlaziti na redovite terapije. Sve to, a poneviše izolacija i neizvjesnost budućnosti, utjecali su i na njihovo mentalno zdravlje. Onkološki bolesnici se nose sa strahovima vezanima uz bolest. To je apsolutno uvijek i apsolutno kod svake osobe. Tu postoje brojne tjeskobe, strahovi, neizvjesnost, teškoće tolerancije te neizvjesnosti. A onda u doba COVID-a postoji problemi s time kako se nositi s tim mentalnim tegobama koje oni imaju. Budući da je aktivacija i socijalna podrška nešto što je izuzetno važno kod postizanja mentalnog zdravlja, to je zapravo nekako prvi korak koji vrlo često kažemo bolesnicima: budite sa svojim obiteljima, družite se sa prijateljima. U doba COVID-a to je bilo onemogućeno ili čak u potpunosti nemoguće ljudima ostvariti. Dakle, jedan velik dio podrške koju su oni mogli dobiti u doba COVID-a im je bila onemogućena i to itekako negativno utječe na njihovo mentalno zdravlje. Oni zapravo moraju biti izolirani, što zbog straha kako bi potencijalna zaraza utjecala na njihovu primarnu bolest, što zbog toga da se vrlo često događalo da se obitelji nisu usudile dolaziti svojim najmilijima da ih ne bi zarazili. Općenito je liječenje onkoloških bolesnika u vrijeme pandemije bilo otežano i vrlo izazovno, jer su se liječnici susretali s brojnim nepoznanicama i novim rizicima. Pandemija bolesti COVID-19 je zaista jako promijenila sve nas u onkološkoj zajednici, kako to mi volimo reći. Pacijente, članove obitelji, ali sve nas zdravstvene djelatnike koji se zapravo skrbimo o njihovom zdravlju. Ono što se prvo dogodilo bila jedna velika socijalna izolacija u periodu prije cjepiva, kada zaista se pacijentima bilo ograničeni dolasci, ograničene posjete, ograničeno druženje sa najmilijima članovima obitelji i prijateljima, i to je nešto što je na početku činilo njihov život, njihovu dostupnost zdravstvenoj zaštiti, ali njihov život mimo ovog zdravstvenog dijela, njihov socijalni život je činilo zapravo puno kompliciranijim nego prije pandemije. Naravno, kad je došlo cjepivo, mi smo svi mislili sada će nastupiti jedna veća relaksacija, međutim, naravno, dogodilo se da je pokazalo da cjepivo štiti zapravo od težih oblika bolesti, a ne štiti od
same infekcije i onda je i dalje zapravo ostao taj dan strah da bez maski, bez svega se oni mogu zaraziti. Cijepljenje protiv koronavirusa i dalje se preporučuje svim rizičnim skupinama, a posebno onkološkim bolesnicima. Ono što je važno uz brigu o fizičkom zdravlju, potrebno je omogućiti svim onkološkim bolesnicima i besplatnu psihološku pomoć kako bi lakše prolazili kroz ovo iznimno izazovno razdoblje pandemije. Naravno da je tu bilo puno nepoznanica i iskreno rečeno ni mi nismo znali koliki mora biti razmak između kemoterapije, cijepljenja, da li davanje deksametazona kojeg mi često dajemo kao lijek u potpornom i suportivnom liječenju i u premedikaciji kemoterapije, da li će to utjecati sam na samu učinkovitost cjepiva. Međutim, kako diljem svijeta ima jako puno onkoloških bolesnika, mi smo zapravo pratili iskustva velikih centara, nastojali to na neki način implementirati na našoj klinici za onkologiju i mogu reći da je velik broj, najveći broj naših bolesnika zaista procijepljen, da je sada jedna možda malo relaksiranija situacija s omikronom generalno, ali ostalo je to nešto što je pandemija napravila svima nama, da smo se možda i umorili od svega toga, da smo imali osim onih svakodnevnih briga COVID kao brigu više. No svi se nadaju kako će i toj brizi jednom doći kraj, te da ćemo u budućnosti barem na tren zaboraviti lockdown, samoizolaciju i maske. Onkološki bolesnici sami po sebi ugrožena su skupina, a kako im je bilo u vrijeme trajanja pandemije, ne možemo ni zamisliti. Digitalna stomatologija više nije budućnost, nego standard u modernoj stomatologiji. Korištenjem vrhunskih uređaja, kao što je intraoralni skener, stomatološki su zahvati postali jednostavniji, brži, za pacijente ugodniji, a neki će reći i precizniji. Kako digitalna stomatologija izgleda u praksi, doznajte u prilogu Josipe Kruljac. Dragica Gabut iz Zagreba ovih je dana, zahvaljujući svojim novim zubima, ponovno počela u potpunosti uživati u životu. Mogu normalno jesti, razgovarati, smijati se bolje nego prije i nemam onaj osjećaj prijašnjeg i zadaha, znači osjećaj svježine je tu, osjećaj sigurnosti, sigurno da, jer su stare krunice bile na mostovima. Sada je to doktorica uredila da je svaki zub za sebe i tu dolazi do boljeg osjećaja svježine, čistoće i sigurnost. Kako bi dobila blistav osmijeh, morala je proći kroz rekonstrukciju gornje čeljusti i svih zuba u njoj. Prvo smo krenuli na izradu desne strane i prednjih zuba, sada je u konačnoj fazi ostala zapravo izrada lijeve strane gornje čeljusti, kombinacija krunica i implantata. Pacijentica je zapravo sada na zadnjem pregledu, pred završetak rada. Morat ćemo napraviti završni sken gornje čeljusti kako bi se prema provizoriju i prema zagrizu pacijentice završili zubi. Cijeli postupak izrade implantata je, zahvaljujući modernoj digitalnoj stomatologiji, brži, jednostavniji, a neki će reći i precizniji nego ikada prije. Intraoralni skener u sebi sadrži zapravo malu intraoralnu kameru koja simultano prenosi zapravo položaj zuba, čeljusti i snimke iz usta direktno na ekran. Oni se obrađuju snimke u obliku posebne datoteke, te se nakon završetka skeniranja ti podaci unutar skenera zapisani šalju u zubotehnički laboratorij, te u istoj sekundi zapravo tehničari dobivaju zapis o zubima pacijenta i mogu prionuti izradi konačnih zuba. Na ovaj način i sam pacijent može sudjelovati u kreiranju svojih novih zuba i tako utjecati na konačan rezultat. Da, u potpunosti kao svojeg. Kao da nema ni implantata, ni keramike, baš potpuno moji zubi. Implantologija je zapravo dosegla nekakav svoj vrhunac, zapravo kombinacijom napredne tehnologije. Mi pacijentu možemo ponuditi već na prvom pregledu izgled njegovih budućih zuba. Znači on si može već imati vizualnu percepciju kako će to izgledat. Zubi u potpunosti imitiraju izgled, funkciju prirodnog zuba. Zapravo je nama implantat zamjena za prirodni korijen zuba. I to je zapravo najbolji osjećaj kod pacijenta jer oni implantate jednostavno doživljavaju kao svoje vlastite zube. A mogu reći da nije bilo bolno, ali iskreno. Bolna je samo ona injekcija, anestezija. Ostalo je prošlo poput vađenja zuba. Samo ugradnja implantata je prošla kao vađenje zuba, možda čak i manje bolno.
i jako brzi oporavak. Tjedan dana kao da se ništa nije radilo. Digitalizacija stomatologije posebno je vidljiva i u ortodonciji. Nema više klasičnog, za neke i neugodnog uzimanja otisaka. Cijeli je proces jednostavniji i ugodniji za pacijenta. Jednako uspješno ravnamo zube i djeci i odraslima. Koristimo razne vrste aparatića za zube, od klasičnih, fiksnih i mobilnih. I sad trenutno sve popularniji Invisalign. Znači, to je sustav potpuno prozirnih aparatića za zube s kojim je moguće izravnuti zube u svim generacijama. Bez digitalnog napretka nije mogući napredak u ortodonciji, tako da mi zapravo pacijente sve skeniramo i prema tim skeniranim modelima radimo plan terapije i sve je apsolutno digitalizirano. S teškom situacijom u ustima godinama se nosio i Boris iz Slovenije. Ja sam se mučio, to su ispadali levo, desno, vremenom, ne na jedan put. I kvaliteta jela je bila nikakva. Nije hrana bila prežvakana, ništa. Ja sam neki put i cere komade u usta i u to. A sad očekujem stvarno da ih hranu osjetim. Zahvaljujući cijelom timu doktora dentalne medicine koji mora raditi zajedno i usklađeno, te uz veliku pomoć digitalne stomatologije i vrhunskih uređaja, u današnje vrijeme moguće promijeniti cijelu dentalnu sliku i dobiti novu priliku za potpuno uživanje u životnim iskustvima. A oni koji su prošli kroz najgore, najbolje mogu posvjedočiti o tome zašto je važno održavati oralnu higijenu i redovito posjećivati stomatologa. Treba čovjek da čuva svoje zube, a mi smo tu, bavimo 80% ljudi malo marni oko toga. Pa bit će bolje, neće biti bolje. I kad zub jedan put ode, onda se sve uroni. Nema oblik, nema ništa. Nema kvalitetne hrane, nema ništa. Zaklada Hrvatska kuća srca primila je donaciju 25 vanjskih automatskih defibrilatora koji mogu spasiti nečiji život u slučaju zastoja srca. Zaklada će uređaje pokloniti ustanovama i civilnim društvima koja djeluju na potresom pogođenim područjima, točnije u gradu Zagrebu i okolici te Sisačko-Moslavačkoj županiji. Vanjski automatski defibrilatori, njih 25, stigli su u ruke zaklade Hrvatska kuća srca. Vrijedna je to donacija za potresom pogođena područja. Evo danas zaklada Hrvatska kuća srca prima donaciju jedne velike svjetske fondacije i to donaciju 25 automatskih vanjskih defibrilatora namijenjenih potresom pogođenim područjima u Republici Hrvatskoj. Radi se o svjetskoj fondaciji koja tijekom godine raspoređuje 100 automatskih vanjskih defibrilatora, a čak evo četvrtinu je namijenila Republici Hrvatskoj, odnosno gradu Zagrebu, okolici i Sisačko-Moslavačkoj županiji. Defibrilator je dobila vatrogasna služba, Hrvatska gorska služba spašavanja, ljekarne, spasilačke službe te vozila saniteta Zavoda za hitnu medicinu, koja su obučena za korištenje uređaja, a istovremeno često se nalaze u situacijama kada ljudima trebaju pružiti pomoć. Srčani zastoj može se dogoditi bilo kada, bilo kome, bilo gdje, a u Hrvatskoj 80% srčanih zastoja događa se izvan zdravstvene ustanove i život osobe u srčanom zastoju ovisi o slučajnom svjedoku laiku koji zna pružiti prvu pomoć, ali i upotrijebiti automatski vanjski defibrilator. U Hrvatskoj je nažalost premali broj postavljenih automatskih vanjskih defibrilatora, u gradu Zagrebu ih ima oko 70, u cijeloj Republici Hrvatskoj oko 600, to je još uvijek premalo, stoga se evo nadamo da će ova donacija doprinijeti rješavanju i pitanja iznenadne srčane smrti, barem evo u području grada Zagreba. Zastoj rada srca se najčešće javlja kao posljedica akutnog srčanog udara, dakle srčanog infarkta miokarda, zbog toga što je srce koje je u stanju infarciranja jako električki podraživo i u takvom srcu može doći do takozvanih zloćudnih aritmija na čelu s fibrilacijom, odnosno treperenjem klijetki, što onda znači srčani zastoj.
U tom trenutku treba početi što je prije moguće sa srčano-žilnim oživljavanjem. Defibrilatori su zapravo namijenjeni obučenim laicima, vode onoga koji pomaže unesrećenom kroz cijeli postupak. U Hrvatskoj svakog sata jedna osoba umre od iznenadnog srčanog zastoja, točnije 24 osobe u jednom danu. Ova donacija defibrilatora vrijedna je oko 400.000 kuna. Sam defibrilator nas vodi kroz postupak, ali ne smije ga upotrebljavati nitko tko nije prošao edukaciju. A naša zaklada Hrvatska kuća srca pod pokroviteljstvom Hrvatskog kardiološkog društva sustavno provodi edukacije laika o temeljima srčano-žilnog oživljavanja i tu se naravno nama priključuju naši studenti, studenti medicinskog fakulteta, već znamenita udruga STEP studentska koja je višekratno nagrađivana upravo zbog toga što su to budući doktori ili već diplomirani doktori koji su educirani jako dobro u reanimatologiji ovoj temeljnoj i oni onda šire ta svoja znanja putem tečajeva, radionica na laike, na zainteresirane laike. Mi dajemo i certifikate takvim laicima. Ti certifikati bi se trebali periodički i obnavljati i to je sve ono što recimo spada pod dio tih naših aktivnosti. Dakle, nije samo da mi kao zaklada doniramo defibrilatore, nego isto tako pružamo cijeli paket usluga koji uključuje sustavnu, kvalitetnu edukaciju onih koji će te defibrilatore jednoga dana, ne daj Bože, ali izvjesno je morati upotrijebiti. Srčani zastoj ne događa se samo starim i bolesnim osobama. S obzirom na to da se 80% srčanih zastoja događa izvan bolnice, vrlo je važno da su automatski vanjski defibrilatori dostupni u što više ustanova, te da je što više zdravstvenih radnika kao i građana educirano za postupak oživljavanja koje se provodi korištenjem defibrilatora. U Zavodu za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije održana je svečana primopredaja novih vozila hitne medicinske pomoći. Na zahtjev županije, Ministarstvo zdravstva odobrilo je dodatna decentralizirana sredstva u 2022. godini za prioritetne projekte zdravstvenih ustanova na području županije u iznosu od 3,7 milijuna kuna, od čega je Zavodu za hitnu medicinu dodijeljen izvanredni iznos sredstava u visini od 800.000 kuna za nabavu dva vozila hitne medicinske pomoći. Ključeve dvaju novih vozila ravnateljici Zavoda za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije uručio je župan Ivan Celjak, koji je istakao kako je ove godine prvi puta u povijesti osigurano povećanje decentraliziranih sredstava za županijski zdravstveni sustav i to za 3,7 milijuna kuna. Od toga 1,9 milijuna kuna namijenjeno Zavodu za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije za sanaciju i dovršetak njihovog objekta u Sisku. 1 milijun kuna je namijenjen za opću bolnicu dr. Ivo Pedišić Sisak, a 800.000 kuna za Zavod za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije i to za nabavu dva nova potpuno opremljena vozila. Jedno vozilo namijenjeno je za tim T1 u Kutini, a drugo vozilo za tim T2 u Sisku. Suvremena opremljena vozila za hitnu pomoć ukupno su vrijedna 862 tisuće kuna, a razlika od 62 tisuće kuna osigurana je preraspodjelom postojećih decentraliziranih sredstava. Zavod za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije raspolagao je sa ukupno 52 vozila. Na današnji dan to je sada, evo, zahvaljujući Sisačko-moslavačkoj županiji i našem županu Ivanu Celjaku, 54. Od toga je 13 vozila koji se koristi u sanitetskom prijevozu, sva ostala vozila služe hitnoj medicinskoj pomoći. U sve izazove s kojima se susrećemo, a koji se prvenstveno odnose na sanaciju posljedica potresa, ulažemo u unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite, dakle i nabavkom opreme i za opću bolnicu dr. Ivo Pedišić Sisak i za Zavod za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije, ali isto tako i za Zavod za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije. Opremljena vozila hitne pomoći su osnovni alat za rad našim timovima. Jedan od liječnika Zavoda za hitnu medicinu dr. Filip Hergešić sa svojim je timom na terenu već isprobao nova vozila, čija oprema zadovoljava i najzahtjevnije intervencije.
Vozila su standardno opremljena sa opremom koja nam koristi u svakodnevnom radu, od kardijalnog monitoringa, znači praćenja vitalnih funkcija preko aparata koji je prenosnik, koji nam služi za više stvari, do respiratorske jedinice koja nam omogućuje adekvatnu ventilaciju pacijenta na terenu. Isto tako imamo cijeli sustav kako pacijenta od njegovog mjesta boravišta, bilo to stan, kuća, katovi ili prizemlje, možemo spustiti dolje i na najsigurniji način dovesti do bolnice. Vozila su opremljena i novim setovima za traumu koji se najčešće koriste u slučajevima teških prometnih nesreća. Čim su vozila došla na teren prije par dana, odmah smo ih stavili u uporabu. Ova nova vozila će nam jako pripomoći pri skrbi naših pacijenata, olakšat će nam pristupe. Kao što znate, ta nova vozila su malo i bolje opremljena nego stara, pogotovo manja kilometraža, znači da ćemo se i manje kvariti, samim time ćemo ih imati više i duže u uporabi nego što su to ova starija mogla. Ova stara su ipak imala malo i previše kilometara, tako da je bilo vrijeme za zamjenu istih. Taman su nekako došlo u ovo ljetno doba. Doktore, dakle, pretpostavljam da je nešto više intervencija vezanih uz ove visoke temperature. Upravo tako. Puno naših građana i građanki imaju sad probleme sa ovim visokim temperaturama u vidu toplinskih udara, nekakvih dehidracija, ali i onih klasičnih bolesti koje su praćene često toplinama, hipertenzije, asmatske napada i slične takve stvari. I koji su savjeti za njih? Savjeti su izbjegavati tople dijelove dana, pite dovoljno vode tekućine. U slučaju da vam bude loše, mi smo tu, ali generalno jako puno stvari možete napraviti samo što ste doma i radite ono sve što možete sa hlađenjem i adekvatnim tekućinom i hranom. Ja znam da je bitno uzimati redovnu terapiju. Naravno, redovno uzimanje terapije nama smanji intervencije za više od 50%. Važnost suvremene opreme i opremljenosti timova hitne prepoznaju u županiji, te i župan Celjak ističe da o kvaliteti pružanja hitne pomoći ovise ljudski životi, te stoga nastoje nabaviti što više novih vozila i opreme. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u ovotjednoj emisiji Ključ zdravlja. Pratite nas idući tjedan u istom terminu, a do tad srdačan pozdrav!